Malo ime Grgur. Jedan najpoznatiji papa je bio Grgur, veliki reformator crkve. Biskup Grgur je dakle vrlo uobičajeno. To Ninski je pridjevak, to što je bio u Ninu i što je Nin bio mali grad, vrlo mali, mali, mali u srednjem vijeku, može zavarat. Grgur Ninski je bio biskup od mora pa do Drave. A međutim, u srednjem vijeku nisu postojala prezimena, onako kakav mi znamo, pa je očevo ime ili zemljopisno podrijetlo imalo funkciju prezimena. Odatle Grgur Ninski. Horvat je napisao, Meštrović je sam uspio cilome Splitu nametnut svoju volju i stavit Grgura Ninskog da bude na peristilu. Dimu, smatrali su ondašnji kulturni ljudi, Grguru nije mjesto na peristilu jer je prevelik. Jer se nije uklapao u arhitektonske vizure. Međutim, Meštrović je imao svoje razmišljanje Gorštaka iz Zagore, koji je za inat stavio Grgura još sa onim prstom u Dioklecijanovu palaču, da pokaže mrtvome Dioklecijanu da je Split hrvatski i da se promijenilo, da Talijani nemaju šta puno tražiti. I to je zapravo politička kontroverza. Postupak Ivana Meštrovića ima odjek u Italiji. Kaže, nagrdio je Dioklecijanovu palaču. Arhitektonski vrlo vjerojatno istina. Međutim, sam taj čin da on stavlja Grgura, biskupa koji je onda izgledao kao branitelj hrvatske i slavenske kulture, u Dioklecijanovu palaču je afirmacija Hrvata. Hrvatski narodni vladari su se jako, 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 jako vezali uz papu. A to je značilo i latinski jezik u crkvi. Zato što je se to u doba narodnih vladara politički isplatilo. U toj računici kad je Tomislav potjerao Mađara iz Slavonije, ujedinio je dvije najveće hrvatske kneževine, dakle Panonsku i Primorsku Hrvatsku, odnosno zvalo se Hrvatska i Slavonija onda, bilo je pitanje ko će biti poglavar crkve u Hrvatskoj. Najlogičnije je da bude Split. Jer je Split bio de facto glavni grad Hrvatske onda. Iako nije bio još uvijek u Hrvatskoj, najvažniji grad u Hrvatskoj. Zbog toga je Tomislav i na inzistiranje pape na saborima 925. i 928. pristao da splitski biskup, koji je imao posjed samo u okolici Splita, postane poglavar crkve u čitavoj Hrvatskoj. U toj igri Grgur Ninski je izgubio. Jer to je u pitanju vjera, crkvena politika i vrlo visoka europska.